za školske odbore. Ono što mogu reći je da je završio proces za većinu odbora školskih, popunjavanja školskih odbora što se tiče članova u gradu Zagrebu. Konkretno, popunjeni su u potpunosti školski odbori što se tiče njihovih članova za 170 od 192 školska odbora, znači 192 ustanove. U tom smislu, znači još imamo 22 odbora gdje se to nije dogodilo jer još uvijek čekamo od državnih institucija provjeru kaznene evidencije vezano za kandidate. Znate da je to zakonski uvjet, mi to ne možemo raditi sami u gradu, moramo to raditi u službenoj dužnosti od strane institucije, zahtijevati od njih da to provjere i tu još čekamo. Međutim, htjeli smo zapravo, s obzirom da je većina tih odbora sad počela sa radom, prezentirati rezultate cijelog ovog procesa. Znači još jednom podaci vezano. Kao što znate, napravili smo jedan drugačiji model. Do sada su se školski odbori popunjavali isključivo odlukom gradonačelnika po nejasnim kriterijima. Mi smo odlučili da to napravimo na način da od tri predstavnika grada Zagreba u školskom odboru jedan bude predstavnik mjesne samouprave, na način da vijeće gradske četvrti i vijeće mjesnih odbora predlože članove svojih vijeća koji će biti predstavnici mjesne samouprave u određenoj školi. S druge strane, dva člana koji su predstavnici grada Zagreba pozvali smo građane da se jave na javnom pozivu i mogu reći da je on bio iznimno uspješan jer je polučio ogroman interes od strane građana grada Zagreba da se uključe u upravljanje ustanovama u njihovoj lokalnoj zajednici. I to, znači, na samom pozivu za 192 odbora smo imali čak 2963 prijave. Znači, 2963 prijave za 192 odbora, znači puta, znači, dva mjesta u svakom odboru. S druge strane, ako gledamo konkretno kandidate, budući da se kandidati mogu javiti za dva školska odbora, konkretno ljudi koji su se javili na ovaj javni poziv je 1596 osoba. Znači, oko 1600 građana grada Zagreba se javilo na javni poziv da i kandidirali su se da postanu članovi školskog odbora u školi i na taj način ono što mislim da je ključno, da škole konačno postanu zapravo ustanove koje u potpunosti su uklopljene u život lokalne zajednice gdje se nalaze i preko predstavnika mjesne samouprave, odnosno mjesnih odbora i gradske četvrti, ali i preko građana koji žive na tom području. Tako da iz te perspektive, evo, stvarno